a u Rijeci danas predstavljen kalendar udruge i djeci s ljubavlju. Novac od prodaje ove godine namijenjen je za otvorenje rehabilitacijskog centra za vježbanje vida u Primorsko-goranskoj županiji i registra slijepih i slabovidnih osoba u Hrvatskoj. Autorici kalendara Liviji Mjedi ove su se godine pridružili fotografi Karlo i Josip Mjeda. Kalendar je štampan u 500 primjeraka, a prodavat će se po cijeni od 50 kuna i to i na web stranici udruge, rekla je autorica Livija Mjeda i otkrila tko su protagonisti. Na kalendaru ove godine videći i slabovidni i slijepi sportaši. Iz naše županije, to je udruga slijepih i koji su članovi Primorsko-goranske udruge slijepih, te nogometaši NK Rijeke. Uključila se je i Pula sa biciklističkom sportskom skupinom Tandem, koji su također članovi udruge slijepih. Zatim Osijek, videći sportaši, kao i Split, udruga slabovidnih Vidim, koji podržava taj projekt, a ujedno je driličarski klub Mornar, kao i odbojkaški klub Split, koji su evo ga ove godine promotori kalendara.